Već skoro 600 godina ljudi iz svih krajeva svijeta, bez obzira na vjeru i naciju, dolaze u Podmilače pomoliti se Svetom Ivi za svoje i zdravlje svojih najbližih. Na svetištu Svetog Ive, za koje se kroz historiju vežu i mnogobrojna čuda, najstarijem i najpoznatijem bosanskom svetištu, vjernici dolaze sa žrtvom i pokorom, potrebom i željom u očekivanju pronalaska duševnog mira i ohrabrenja. Čula sam da je ovdje dobije se kao nekakve milosti, puno ljudi dolazi zbog ozdravljenja. Traži da mi da zdravlje i sreću, blagoslov mojoj dici i cijelome narodu. Tražim da nam utjehu danje svima, svem narodu mir i ljubav, svoju sestru da mi ozdravi. Pomoć u zdravlju i pomoć za obitelj. Svi koji dolaze ovdje se napune duhom i dosta su promijeniti kad odu u svojim obiteljima. Uz poziv na pomirenje sa Bogom i samim čovjekom upućena je i poruka sa središnje hodočasničke mise. Sveti Ivo prihvaća dobrotu srca, prihvaća čovjeka kao Božje stvorenje i nudi mu uvijek istinu, suprotstavlja se svakoj laži, svakom zlu. Nakon hodočasničkog pohoda i unutarnjeg ozdravljenja, okupljeni će krenuti kući.